Harmoni program je program pročišćavanja fizičkog i energetskog tijela putem jutarnjih vježbi, vegetarijanske prehrane, seminara na kojima postoje mnoge meditacije ili tehnike otpuštanja razno raznih unutarnjih blokada i večernjih plesova, i preko dana se piju čajevi za detoks tijela. Na taj način, pročišćavanjem fizičkog tijela putem čajeva, putem hrane, putem ljekovitoga bilja koje beremo na otoku, dolazi do detoksa fizičkog tijela, i putem seminara na kojima su razno razne meditacije i tehnike reprogramiranja, lakše možemo otpustiti mentalne i emotivne blokade. Putem večernjih plesova dolazi do povezivanja ljudi u jednotu, i na taj način stvara se jedna posebna energija, kolektivna energija koja djeluje i zasebno. Ovo mi je prvi put da sam u ovako nekoj sredini, prvi put u kampu, i prvo mi je bilo neobično i bilo mi je malo teže da se naviknem, ali sada bukvalno osjećam se kao da ne postoji život osim ovoga. I ne mogu da sedim kako mi je bilo pre i ne znam kako ću da se vratim sad kući. Harmony program kao koncept postoji već 25 godina. Sada se razvio u jedno aktivno ljetovanje uz radionice koje vode voditelji iz cijeloga svijeta. Otprilike 55 voditelja različitih, 65 različitih radionica. To su znači radionice na bazi određenih tehnika koje su nove, zanimljive, aktualne. Te radionice nam daju određeno znanje, nisu naporne, i u sklopu ovoga aktivnog odmora je nešto što ljude najviše ovdje zanima. U biti, na Harmony program najviše ljudi dolaze zbog tih radionica. One su poanta toga programa, u kojem ne samo da idemo na ljetovanje, nego također i doživljavamo uz pomoć tih radionica neku novu tehniku, sebe i prirodu oko nas. Kad sam došao ovamo prvi put, nisam mogao vjerovati jednostavno. Od svih dragih ljudi koje sad već znam godinama, nisam mogao vjerovati da je ta ljubav u stvari moguća. Svi nešto pričamo o ljubavi, kako, na koji način je postići, dostići, osjetiti. Stvarno, ovdje kad dođeš, to je to. Došla sam na Harmony Camp prvi put, definitivno ne posljednji. Utisak je fenomenalan, nije nešto što sam očekivala, naprotiv, potpuno je drugačije. Ali zapravo prija, ceo koncept, ljudi koji su došli, svi se druže kao velika porodica. Mogu da kažem da je namenjen i mlađima, i starijima, i porodičnim ljudima. Tako da stvarno smo se svi negde našli sa nekom pozitivnom energijom. Mogu reći također da nam ide u prilog to što smo izdvojeni na ostrvu, blizu mora. Tako da imamo i more koje možemo da iskoristimo za uživanje i odmor, a i radionice koje nas okružuju preko cijelog dana i na kojima možemo da učestvujemo. Na Harmony program dolazim već 4 godine za redom, i ono što mi se najviše ovdje dopada, to je multikulturalnost ovog mesta. Ljudi sa svih strana, znači iz Hrvatske, Slovenije, Srbije, Bosne, Italije, bili su ovdje ljudi iz Norveške i tako dalje. Mi ovdje izvodimo svoju muziku i ljudi su jako, jako otvoreni da čuju nešto novo, da obrate pažnju na to što prezentujemo ovdje. Tako da je, kako bih rekao, onako vrlo udobno za umetnost. Puno umetnika je ovdje, i muzičara, i slikara, i ljudi koji prave stvari, naki, to slikavaju i tako dalje. Tako da imamo zajednički jezik, zajedničku temu za razgovor, prostor za rad, i to je ono što je meni najlepše ovdje. Jedan ceo dan je ispunjen sa dosta vremena kreativnog rada. Kod nas u svakome tjednu imamo po 5 različitih seminara i predavači iz mnogih krajeva svijeta. Znači, oni dolaze iz Indije, sa Tibeta,
iz Urugvaja, isto tako i sa ovih područja Balkana, ali iz Njemačke, Austrije, Italije, Poljske. Na taj način na jednom mjestu dolazi do miješanja raznih energija. Znači, svaki od predavača donosi svoju energiju i mi postajemo jedan svijet u malome. Što se tiče seminara, postoje seminari na kojima se uče razno razne tehnike masiranja ili energetske tehnike, gdje mogu ljudi u 7 dana naučiti tehniku i mogu u svojoj porodici ili sa partnerima izmjenjivati razno razne masaže. Ali isto tako postoje i seminari reprogramiranja, znači tokom godine putem razno raznih stresova, preopterećenosti životnim uvjetima i nepravilnom prehranom, užurbanošću. Mi stvaramo stresove na fizičkom tijelu, i, znači stvaraju se nakupine miogeloze u našim mišićima, ali isto tako dolazi do blokada na emotivnom planu i na mentalnom planu. Znači, zagađeni smo razno raznim negativnim mislima, negativnim emocijama i sve to stvara određene blokade. Energija, životna energija koju dobivamo iz univerzuma, iz prirode, ona ne može proticati normalno i na taj način dolazi do nepravilnog proticanja energije i do disharmonije u tijelu, što stvara određene bolesti, depresije i razno razna nezadovoljstva. Još jedna stvar koja mi se jako dopada ovdje, to je hrana koja je veganska i raznovrsna, stvarno toliko toga ima. Harmony program je veoma raznolik. Započinjemo sa sun gazingom, jogom, znači jutarnjim vježbama. Zatim imamo radionice koje su, na primjer, može biti učenje masaže. Može biti također tehnike koje su aktualne, a to bi bile, na primjer, biodanca je aktivna kao jedan ples. Ovakav program, ovakvo ljetovanje najviše okuplja Slovence, pošto su oni na tako nešto navikli i naučeni. No, mnogi više se ovdje na Balkanu ljudi okreću prema takvom jednom odmoru. Tako da imamo veoma raznolik goste. Najviše bih izdvojila način ishrane koji je prilagođen veganima i vegetarijancima. Ja lično nisam ni vegan ni vegetarijanac, ali primećujem da mi prilično prija da na ovoj vrućini se tako nečim hranim, da se pročistim i izvrsna je hrana. Toliko je toga izmešano i kuvari su fenomenalni. Svakog dana nas iznenade sa nečim novim. Pa najviše zbog čeg dolazim, to je u biti taj rad na sebi. Generalno, bavim se muzikom već dugi niz godina i ta konvencionalna muzika je jednostavno otišla nekako u stranu. A sad ta spiritualna je došla na taj stage i to me ono ispunjava. I zbog tog najviše i dolazim tu. A definitivno seminari koji su bliski tom, znači u svakom slučaju gdje se govori o muzici na bilo koji način, me privlače i obavezno posjetim najmanje 2 do 3 seminara. Otišla na nekoliko predavanja, na neke tretmane i iskreno mogu da kažem da mi je sve bilo super. Iako se nisam ranije susrela ni sa čim takvim. Naš centar, znači, može smjestiti ljude i u šatorima, ali može smjestiti ljude i po sobama, mobilnim kućicama, ovisno o tome šta pojedini gost zahtjeva i koje ima navike. Osim toga, mi se nalazimo na otoku koji još uvijek nije toliko turistički aktiviran kao neki druga mjesta, nego smo još uvijek povezani sa prirodom i sa 4 elementa u prirodi, vatra, voda, zrak, zemlja, što aktivira i 5. element, eter. Znači, dolazimo do određene finoće u našem svijesti
i povezanosti sa svime oko nas, znači i sa ljudima, ali i sa prirodom. Gosti u Harmony programu su gosti iz cijeloga svijeta. A vi ako dođete ovdje, vidjet ćete razno razne jezike kojima ljudi govore. Međutim, prelijepo je koliko se, bez obzira na to što postoje jezične barijere, koliko se ljudi slažu, zato što se stvara ta kolektivna energija familijarnosti. Radionice, ima puno radionica i seminara jako interesantnih. Ono što mi se i također ovdje, što se mene tiče, što mi je najljepše, to je radionica zvuka, korištenja gongova i tibetanskih činija, znači vibracija tih instrumenata i njihov uticaj na telo, odnosno na celokupno zdravlje i balans čovjeka. Jako mi prija što se pričaju različiti jezici. Postoji stav koji priča različite jezike koji nas negdje i povezuje, mada verujem da i bez te, čak i sa govornom barijerom, ne bi nam bio problem da se sporazumevamo, zato što nas ta energija povezuje. Negdje i na radionici, recimo, plesa, ne mora ne da se priča, svi prosto prate i svi su tu da bi se lepo proveli. Ja sam izgubljen u vremenu ovdje, definitivno, i uživam u tom. Ljudi dolaze iz svih krajeva svijeta, taj cijeli region je ovdje ono, u malom i prekrasno je. Niko ne pita ni ko si, ni ono, kako to već kod nas zna biti na Balkanu. Jednostavno, to je to. Da, okay. Mislim da mi je omiljeni deo svega ovoga to što ima toliko ljudi iz raznih priča i raznih godišta. I ovdje sam upoznala neke prijatelje koje mislim da nikada ne bi van ovog mjesta. To su ljudi s kojima se nikada ne bi susrela, a ispostavilo se da smo stvarno, da se sjajno slažemo. Bilo bi velika šteta da se nismo upoznali. Tako da mi je baš drago što imam priliku sa toliko ljudi da komuniciram. Ovdje ljudi dolaze da vide da hrana može biti ukusna, da ne moraju biti gladni ako jedu hranu bez mesa. To je vrlo bitno i za svakog čovjeka pojedinačno, ali je vrlo bitno i za planetu. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je, ljudi su vrlo umorni, malo imaju vremena za sebe. Znači, oni trebaju doći na ljetovanje ne samo da se ispruže na plaži i da budu samo u moru i kupanju, naravno, i to je vrlo bitno, jer more elektrolita, on nam stvara, unutar tijela nam stvara negativne ione koji podržavaju regeneraciju tijela. Ali ovdje ljudi mogu naučiti vježbe određene, joge ili tibetance ili bilo koje druge vježbe koje imamo. I ako samo 10 minuta vježbaju preko cijele godine, njima će se kompletna struktura njihovog tijela promijeniti. A osim toga, na seminarima, putem razno raznih pjevanja, pjesama, plesova, oni otpuštaju stresove koje nakupljaju neminovno u ovom našem civilizacijskom sustavu. Osim toga, mnogi ljudi su sami, postoje na prekretnici, ili su rastavljeni, ili su im partneri otišli, ili djeca otišla, ne znaju šta će sa sobom, dosadno im je. Ako dođu ovdje, nikad im neće biti dosadno, uvijek će naći prijatelje, uvijek će se s nekim družiti, s nekim otići na plažu, razmijeniti iskustva, naći nove tretmane gdje će se oporaviti, regenerirati, otići u prirodu, doživjeti ponovo izlaz sunca, doživjeti ponovo promatranje zvjezdanog neba, mjeseca, koje smo jednostavno zaboravili. Mi hodamo i gledamo pod, jer smo suviše zaokupirani brigama. Ali ako samo podignemo pogled, vidit ćemo koliko je priroda lijepa, koliku energiju nam daje. Ovdje je mjesto gdje energetske je sasvim drugačije, ali također tu je mjesto gdje dolazi čovjek u povratku u samom sebi, unutarnjem vlastitom centru, povratku ljudima oko sebe, da se ne boji više, da se ne plaši ljudi, nego da ih zagrli, i povratku u prirodi, da vidi koliko je priroda lijepa, koliko nam priroda mnogo toga može dati. Svima bi posavjetovao da dođu i da posete Harmony program, zato što je to nešto što je stvarno drugačije. Ne svakidašnji odmor, to je zapravo aktivni odmor, jer
stvarno se odmorite. Iako imate u toku dana raznorazne radionice koje se posećaju, imate vremena za sve i za plažu i za kupanje i tako dalje. Generalno, atmosfera u kampu je isto divna. Ko nije imao priliku da kampuje, ovde kamp je jako uredan, pod maslinama je, mokri čvorovi su čisti, sve je stvarno na mestu, onako pravo, u prirodi mirno je. Tako da bi svakom posavetovao da dođe i da proba tako jedno iskustvo, jer je stvarno nešto novo i specifično. A mi ćemo vas uveseljavati svojom muzikom, tako da vidimo se sledeće godine ovde. Ovo je definitivno porodično okruženje. Ukoliko želite da se lepo osetite sa ljudima koji vas okružuju, koje ne znate, ne poznajete, a željni ste novog drugarstva, definitivno bih vam preporučila da dođete na ovakav jedan događaj, jer je prilagođeno svemu. Prilagođeno je svakom čoveku i zaista je neverovatan način da se čovek opusti, odmori i da u isto vreme nešto nauči. Apsolutno, ja ću i dalje dolaziti ovde svake godine, čak ispucam cijeli svoj godišnji odmor. Da, ja ne znam da li ću se vratiti na istu poziciju, ali ja znam da će nešto da me vuče da se vratim. Znam da ću želiti opet da vidim sve ovo, jer sam se toliko navikla sad da mislim da će mi biti jako čudno bez svega, bez harmonije. Vidimo se sledeće godine na Pašmanu.